Draga braćo i sestre, ukućani vjere i dragi naši prijatelji koji nas pratite redovito na ovom YouTube kanalu Udruženih istraživača Biblije, dobrodošli svi zajedno na još jedan biblijski govor, evo kojeg želimo podijeliti sa vama, posebice sa ukućanima vjere. Tema će biti kraljevsko vjenčanje. Evo, za one od vas koji možda se pišete zabilješke, znači tema večerašnjeg govora je kraljevsko vjenčanje. Za sam početak bih vas pozvao da se najprije pomolimo, da se obratimo našem dragom nebeskom Ocu za njegov blagoslov i za njegovo vodstvo programa koji je pred nama. Uzvišeni i veličanstveni, koji kraljuješ od vječnosti do vječnosti. Aba, oče naš, molimo te, prigni svoje uho. Poslušaj vapaj svoje djece, posljednjih članova razreda nevjeste, koji čeznemo za našim domom na nebu, koji čeznemo da se sjedinimo, oče, sa našim mladoženjom, koji čeznemo da vidimo tvoje lice i da vječnost provedemo sa tobom. Omolimo te, smiluj nam se i ovom prilikom i podaj nam svojega svetoga duha, rasvijetli naše umove i naša srca, da razumijemo misli koje ćemo razmatrati iz tvoje riječi i da tvoja riječ bude usađena u nas, da nas nastavi dalje preobražavati, oče, iz slave u slavu, dok otkrivenih lica gledamo u tvoju slavu, Oče, u tvojoj riječi, dok nas na koncu u potpunosti ne preobraziš kroz snagu prvog uskrsnuća, koje se upravo događa u ovo svitanje novog dana zemlje, sedmog milenija. Kao što si i obećao u svojoj riječi, da ćeš najprije izbaviti crkvu Kristovu u svitanje jutra, a to je upravo sada. I kada, dakle, u trenutku naše fizičke smrti ćeš nas promijeniti u tren oka, oče, i kada ćemo se probuditi u tvojemu obličju. Dotada nam pomozi da savladamo sve potrebne prepreke, dobijemo i izvojujemo sve potrebne pobjede i da tako potvrdimo tvoj poziv i izbor. Da bi, oče, se tvoj plan nastavio dalje izvršavati na slavu i opravdanje tvoga karaktera te velikog i časnog imena koje nosiš, Jehova. A riječi ove molitve, Oče naš Višnji, upućujemo ti u ime našega zastupnika na nebesima koji se zauzima za nas, Isusa Krista. Amen. Evo, braćo i sestre i dragi naši prijatelji, dakle, rekao sam, tema našeg govora ove večeri je kraljevsko vjenčanje. Ključni tekst nalazi se u psalmu 45. Evo, ukoliko me pratite u vašim Biblijama, možemo zajedno otvoriti Božju riječ na tome mjestu. Znači, psalam 45. Čitamo od 6. do 15. stiha. Znači, psalam 45. od 6. do 15. stiha. Prijestolje je tvoje, Bože, uvijek i zauvijek. Žezlo je kraljevstva tvojega, žezlo pravedno. Ti ljubiš pravednost, a mrziš zloću. Zato te, Bože, Bog tvoj, pomazao uljem veselja iznad prijatelja tvojih. Sva odjeća tvoja miriše po smirni i aloji i kasiji iz dvorova bjelokosti, čime te razveseljavaju. Kraljevske su se kćeri nalazile među plemenitim ženama tvojim. S desna ti je stajala kraljica u zlatu ofirskome. Čuj, kćeri,
i razmotri i prikloni uho svoje i zaboravi narod svoj i dom oca svoga. Tako će kralj silno zaželjeti ljepotu tvoju. Jer on je gospodin tvoj i njemu iskaži štovanje. I kći Tirska bit će ondje s darom. Čak će i bogati u narodu zaklinjati te za naklonost. Kraljeva je kći sva slavna unutra. Odjeća je njena od zlata satkana. Kralju će biti dovedena u odjeći vezenoj. Djevice, prijateljice njene što je prate, bit će k tebi dovedene. Dovest će je s veseljem i radošću. Ući će u kraljev dvor. U nastavku vas pozivam da pogledate kako je izgledalo vjenčanje budućeg prijestolonasljednika Velike Britanije. Pogledajmo snimku. Trenutak o kojem se raspravljalo ne samo cijelo jutro, već i nekoliko mjeseci. Poljubac na balkonu Buckinghamske palače ipak je pao. I to dva put. Sretni su bili svi oni koji su se kladili da će poljubca ipak biti, iako nije predviđen protokolom. Čak je i Kate pri izlasku na balkon ostala zapanjena masom koja se okupila ispred Buckinghama kako bi svjedočili povijesnom trenutku. Povijesni dan počeo je jutros u 9:30, kada je put Westminsterske opatije krenulo 1900 uzvanika, pripadnika kraljevskih obitelji, premijera, visokih dužnosnika. Euforiju koja je cijeli dan vladala ulicama Londona dodatno je podigao trenutak kada je princ prošao ulicom. Nakon mladenkine majke i brata te princa Charlesa i Camille, glazba je najavila kako u opatiju stiže njezino visočanstvo, kraljica. Malo je nazvati ovacijama reakciju kada je mladenka u haljini o kojoj se pričalo mjesecima izašla iz svog Rolls Royce-a. Dok je mladenka u pratnji oca koračala do oltara gdje ju je čekao njezin princ William, Harry je našao vremena i za šalu. Hi, Catherine Elizabeth. Hi, Catherine Elizabeth. Take thee William Arthur Philip Louis. Take thee William Arthur Philip Louis. To my wedded husband. To my wedded husband. For richer, for poorer. For richer, for poorer. In sickness and in health. In sickness and in health. To love and to cherish. To love and to cherish. Till death us do part. Till death us do part. With this ring I thee wed. With this ring I thee wed. With my body I thee honor. With my body I thee honor. And all my worldly goods with thee I share. And all my worldly goods with thee I share. Nakon što je napokon oženila unuka, kraljica se samo zadovoljno smješkala, dok je princ svoju sada vojvotkinju od Cambridgea izveo iz opatije kako bi je pokazao svom narodu. Evo ovako je to izgledalo. Princa Williama vole oni koji bi bili njegovim podanicima da on doista dođe na vlast u zadnje vrijeme s obzirom na bolest njegovog oca, kralja, sadašnjeg kralja Charlesa. Dakle, to je sve izvjesnije da će on doći na vlast. Kao njegov otac, princ ondašnji prije dok je još kraljica Elizabeta, znači bila živa, tako isto i on, dakle, sadašnji prijestolonasljednik je bio u rigoroznim pripremama kao i njegov otac, jel? Princ ondašnji princ Charles, sadašnji kralj, jel? Ovoga, za svoju očekivanu vladavinu, nakon što je stekao najbolje obrazovanje i obuku, koje su golemo bogatstvo i kraljevski položaj naravno mogli pružiti. Osim toga, imao je poštovanje, vidjeli ste i sami, evo,
u ovom video uratku. Poštovanje i divljenje ljudi, a tijekom cijelog svog života bio je blagoslovljen onim posebnim udobnostima i privilegijama koje mogu poznavati samo visoko pozicionirani ljudi u ovom svijetu. Također mogli ste vidjeti gracioznu mladenku, Britanci također jako cijene i već je vole. Ako sadašnji princ William dođe na vlast, to će nedvojbeno biti nad problematičnom nacijom čija je prijašnja slava i moć uvelike opala. Doista, uza svu njihovu hvaljenu kraljevsku moć, čak, dragi prijatelji i braćo i sestre, čak ni najmudriji i najdobrotvorniji monarsi svijeta koji su ikada živjeli nikada nisu bili u stanju riješiti dublje probleme svog naroda. Cijela stoljeća jadno siromaštvo, glad, bolest i ratovi bili su sudbina naroda. U najboljem slučaju, vladavina novog kralja bila bi slična svim prethodnim vladavinama ljudskih monarha nad njihovim umirućim ljudskim podanicima uz koje svi oni sa vremenom pronađu i svoje vlastito mjesto u grobu. Ali, braćo i sestre i dragi naši prijatelji, dolazi bolje vrijeme. Kako za sve vladare zemlje, dobre i loše, tako i za sve njihove bezbrojne podanike, pravedne i nepravedne, prošlih doba i sadašnjosti. Zašto to možemo reći? Zato što proročanstva Biblije, dragi prijatelji i braćo i sestre, i znakovi vremena u kojem živimo jasno govore da su prošli dani zemaljskih kraljeva, a da nastupa, dakle, to bolje vrijeme novog jedinstvenog kralja zemlje. Nakon smrti patrijarha Jakova, Abrahamovi potomci postali su poznati kao Izraelci, a Jehova Bog je prema njima postupao kao prema svom posebnom narodu, isključujući pritom sve druge narode na zemlji. Možemo zajedno čitati u knjizi proroka Amosa u trećem poglavlju, dakle Amos, treće poglavlje, u drugom retku, kaže: samo vas sam poznao od svih obitelji zemaljskih, rekao im je Gospodin Bog svemogući. Nakon što je Gospodin Bog oslobodio svoj narod iz ropstva u Egiptu, odveo ga je na goru Sinaj, gdje je s njima sklopio svečani savez koji je bio utjelovljen u poznatih 10 zapovjedi i brojnim pratećim uredbama i zakonima. Prema izlasku 19 redak 1 i izlazak 20 reci 1 do 17. U isto vrijeme Gospodin Bog im je obećao veliki blagoslov ako budu držali uvjete saveza. Ali ako ne budu držali uvjete saveza, bili bi kažnjeni. U vezi s tim, molim vas da zajedno otvorimo i čitamo u Levitskom zakonu, 26. poglavlje, znači Levitski zakon, 26. U retku
15. čitamo, znači reci 15. i 16. najprije. Kažete, ako budete prezreli moje odredbe, ili ako se duša vaša počne gnušati mojih prosudba, tako da ne izvršavate sve moje zapovjedi, nego prekršite moj savez, i ja ću to učiniti vama. Podvrgnut ću vas užasu, sušici i groznici, što oči izjedaju, a žaloste srce. I sjeme ćete svoje uzalud sijati, jer će ga neprijatelji vaši jesti. 18. redak. Sad to je jako zanimljivo. 18. redak kaže: ako me i unatoč tome ne poslušate, onda ću vas, ovdje piše u ovom prijevodu 7 puta, ali na hebrejskom izvorniku stoji 7 vremena više kazniti za vaše grijehe. To je prvo spominjanje 7 vremena ovdje. Onda imamo drugo spominjanje u retku 21. Kaže ovako: i ako budete hodili protivno meni, te me nećete poslušati. 7 vremena više pošasti pustit ću na vas prema grijesima vašim. Treće spominjanje imamo u 24. retku: onda ću i ja hoditi protivno vama, te ću vas kazniti još 7 vremena za vaše grijehe. I 4. spominjanje je u 28. retku. Kaže: tada ću ja hoditi protivno vama, i to u bijesu, i ja, baš ja, 7 vremena ću vas kažnjavanjem odgajati za vaše grijehe. Upamtimo, prijatelji i braćo i sestre, tih 7 vremena. Dakle, 4 puta su spomenuta ovdje. Ubrzo nakon toga, Gospodin Bog svemogući je proveo svoj narod kroz pustinju i doveo ga u zemlju obećanja, gdje su živjeli 450 godina pod upravom sudaca koje im je Gospodin Bog povremeno postavljao. Ali okolnim susjednim narodima vladali su kraljevi. I Izraelci su sa vremenom onda počeli tražiti isto uređenje. U svojoj beskrajnoj mudrosti Jehova je smatrao prikladnim ispuniti njihov zahtjev i uputio je Samuela prema 1. Samuelovoj 8, reci 1 do 22 i 1. Samuelova 9, reci 15 do 17. Inače, Samuel je bio posljednji od sudaca. Uputio ga je, znači Jehova, da potraži Šaula, sina Kiševa, i da ga pomaže za kralja. Tako je došlo do toga da su izraelskom nacijom kao teokracijom pod Bogom u razdoblju od 513 godina vladali kraljevi koji su, kao što to lijepo piše, možemo to zajedno evo i pročitati u 1. Ljetopisa 29, 1. Ljetopisa 29 u retku 23. za te kraljeve kaže da su sjedili, piše, evo konkretno za Salamuna: tada je Salamun sjeo kao kralj na prijestolje Jehovino umjesto Davida. Naravno, to je bilo predodžbeno Božje kraljevstvo. Ja? Znači, sjeli su na predodžbeno Jehovino prijestolje. Ali, baš kao što je Gospodin Bog, braćo i sestre i prijatelji, predvidio, narod Izraela nije se držao odredbi saveza zakona i kazna za neposlušnu naciju, onih prorečenih
čak 4 puta, 7 vremena kazne je počelo sa uklanjanjem Sidkije, posljednjeg kralja Jude od strane babilonskog cara Nebukadnezara 606. godine prije Krista. Ovaj događaj obilježio je oboje. Znači, kraj Božijeg obhođenja sa Izraelom kao sa predodžbenom teokracijom i početak onih prorečenih 7 simboličnih vremena ili 2520 godina. Unaprijed vidjeli smo upozorene kazne nad Židovima prema, znači, Levitskom zakonu 26, 18. redak i Ezekiel 21, reci 25 do 27. Ovdje je također 606. godine prije Krista Jehova Bog otkrio preko Danielovog nadahnutog tumačenja poznatog sna kralja Nebukadnezara. Možemo otvoriti zajedno knjigu proroka Daniela, drugo poglavlje, gdje nalazimo to njegovo tumačenje tog sna. Znači, Daniel, drugo poglavlje. Znači, Jehova Bog je otkrio preko tog Danielovog tumačenja, tog Nebukadnezarevog, znači, sna, da on daje vlast nad narodima na zemlji nežidovskim silama, počevši od moćnog Babilona. I tu mi onda čitamo, znači, kada Daniel tumači, jel da, taj san. I onda je ovako rekao, evo, možemo to zajedno pročitati u dakle, vidio jedan kip od različitih metala. I da Daniel tumači u retku 36. kaže, to je san, a njegovo ćemo tumačenje reći pred kraljem. I kaže Daniel ovako u 37. retku, ti si kralju, kralj nad kraljevima, jer je Bog nebeski tebi dao kraljevstvo i snagu, jakost i slavu. I bilo gdje boravili sinovi ljudski, životinje poljske i ptice nebeske, on ih je predao u ruke tvoje i postavio te gospodarom nad svima njima. Ti si ta glava od zlata. Nakon toga objasnio je Daniel, dalje u nastavku će uslijediti još 3 poganska kraljevstva na koja će preći ta univerzalna vlast nad narodima. Jo? Ali u danima 4. univerzalnog carstva Jehova Bog će uspostaviti svoje vlastito kraljevstvo koje će zauvijek uništiti ta poganska kraljevstva. O tome čitamo u retku 44, gdje stoji. Kaže, i u dane ovih kraljeva, dakle poganskih kraljeva, jel, Bog nebeski podignut će, zapazite, kraljevstvo koje nikada neće propasti, i to kraljevstvo neće biti ostavljeno nekom drugom narodu. Ono će satrti i zatrti sva ona kraljevstva, a ono samo će stajati zauvijek. Naš gospodin Isus i sam najistaknutiji prorok Jehove Boga nazvao je ovo razdoblje vladavine poganskih kraljevstava na zemlji kao vremena pogana. Možemo zajedno to, prijatelji i braće i sestre, čitati ako otvorite Luku. Dakle, Luka 21, redak 24, gdje Isus, vidite, spominje upravo ta vremena, on tu aludira
na ono što smo čitali tamo u Levitskom zakonu 26, jel, ovoga tu unaprijed upozorenu kaznu, jel, koja će ih snaći, tih sedam vremena. I evo, znači, u drugom dijelu 24. retka, Luka 21, čitamo gdje Isus kaže: a Jeruzalem će gaziti pogani sve dok se ne ispune vremena pogana. To je, dakle, tih sedam vremena. Brojeći sedam simboličnih vremena ili 2520 godina, jer jedno vrijeme je u Bibliji 360, dakle, dana, uzma se dan za godinu, što je biblijsko pravilo. 7 puta 360 je 2520 godina. I ako se, znači, na 606. godinu prije Krista nadoda 2520 godina, dolazimo do 1914. godine. Dakle, te godine su završila prorečena vremena pogana. Do tog vremena poganska kraljevstva na zemlji su uživala različite stupnje i prosperiteta i stabilnosti. Značajno je da je upravo te godine, što je opće poznato, počeo Prvi svjetski rat. Od kada je povijesna činjenica da su nekadašnja moćna nežidovska kraljevstva ove zemlje bila u procesu raspada i uništenja, a ona stara doktrina o božanskom pravu kraljeva više se ne izgovara niti pretpostavlja. Inače, prijatelji i braćo i sestre, upravo je taj isti Prvi svjetski rat donio uvjete koji su otvorili put židovima koji su do tada živjeli u svim dijelovima svijeta da se vrate u svoju bivšu domovinu u Palestinu, a što je u konačnici dovelo do uspostave države Izrael u svibnju 1948. Kada nesavršena kraljevstva ovog sadašnjeg zlog svijeta budu potpuno razbijena u komadiće i uništena, kao što smo čitali ovdje u Danielu 2, retku 44, u vrijeme nevolje ili danu Jehovinom, kroz koji svijet trenutno prolazi, bit će pripremljen put za inauguraciju i slavnu vladavinu nad cijelom zemljom novog i potpuno pravednog monarha. Ovaj slavni budući kralj također je poput princa Williama bio podvrgnut najzahtjevnijoj obuci i najstrožem testiranju kako bi dokazao svoju dostojnost za uzvišeni položaj koji je za njega planiran. Za razliku od princa Williama, on nije bio imućan. Bio je siromašan, krotak i ponizan. Doista nije imao gdje glavu nasloniti. Niti su ga naširoko voljeli oni koji će biti njegovi budući podanici, kao što su, vidite, princa, kao što vole princa Williama. Jel? Naprotiv, bio je prezren i odbačen od ljudi. Čovjek boli i upoznat sa tugom. On nije došao, znate, živjeti od obilja naroda i da mu se služi, kao što je to slučaj sa princom Williamom. Nego je došao služiti i dati svoj život kao otkupninu za svoj narod. Odbacila su ga čak i vlastita braća. I na kraju su ga objesili na križ vjerski vođe vlastite nacije. Kad su ga razapeli,
Čak su razdijelili njegovu odjeću, njegovu jedinu svjetovnu imovinu, bacivši kocku za nju, da vide tko će ju dobiti. I u smrti čak je bio pokopan u grobnici koja nije bila njegova. Ali Jehova nije ostavio njegovu dušu u paklu, niti je dopustio da njegov svetac vidi truljenje. Nakon 3 dana kralj Isus je uskrsnuo iz groba i sjeo s Jehovom na prijestolje nebeskog oca. S tog najvišeg položaja slave, moći i časti, njegovo će se kraljevstvo i vlast uskoro proširiti nad cijelom zemljom, jer on će biti kralj kraljeva i gospodar gospodara. Istinski kraljevski kralj, istinski kraljevskog podrijetla, pomazan na svoj visoki položaj ni manje ni više nego od velikog stvoritelja i moćnog vladara cijelog svemira, Jehove Boga. Zvaće se divni savjetnik, moćni Bog, vječni otac, knez mira. Umnožavanju njegove pravedne vladavine i mira neće biti kraja. I naravno njegovu kraljevstvu koje će urediti i uspostaviti sa pravednošću i pravdom od sada pa nadalje. I ovaj će kralj imati nevjestu. Nevjestu sastavljenu od onih koje je već sada izabrao. O, tako vrlo brižno, nježno i pedantno sam nebeski otac za svog vlastitog ljubljenog sina. Ovi, kao i njihov gospodar i kralj, nisu bogati, a u očima svijeta oni nisu ni mudri, ni moćni, ni plemeniti. Uistinu, kao i njihov gospodar, oni su krotki i ponizni na zemlji. Bog izabire one koji će biti nevjesta njegova ljubljenoga sina, koji se smatraju ludima od strane svijeta i slabima svijeta i niskima svijeta i prezrenima svijeta, tako da se nijedno tijelo ne diči u njegovoj prisutnosti. Oni se milošću gospodnjom i uz Božju pomoć revno i svakodnevno trude biti suobličeni slici miloga Sina Božjega. Nastoje se obući u plodove duha, ljubav, radost, mir, dugotrpljivost, blagost, dobrotu, vjeru, umjerenost. Oni ulažu svu svoju marljivost da svojoj vjeri dodaju čednost, čednosti znanje, znanju umjerenost, umjerenosti strpljivost, strpljivosti pobožnost, pobožnosti bratoljublje i bratoljublju ljubav. Ako su vjerni do smrti, dobit će božansku prirodu i postati članovi proslavljene Kristove nevjeste. I kakvo će, dragi prijatelji i braćo i sestre, to biti divno vjenčanje! Ovo što smo vidjeli nije ništa u usporedbi sa tim vjenčanjem. Ono se neće dogoditi
Ni u jednom zemaljskom hramu, katedrali ili tako nešto. Ne. Svečano će se održati u veličanstvenom nebeskom kraljevstvu, u samoj prisutnosti samog Jehove Boga pred njegovim nebeskim prijestoljem. Nikakvi zemaljski kraljevi neće biti prisutni. Nema vojvoda ili diktatora, nema predsjednika ili premijera. Publika, puna poštovanja, ali radosna, sastojat će se od svih mnoštava nebeskih vojski, anđela, arkanđela, poglavarstava i sila, koji su bezbrojnim eonima vremena sa čuđenjem i iščekivanjem promatrali pripremu veličanstvene planete Zemlje za čovjekovo stanovanje, konačno stvaranje toga prvog divnog ljudskog stvorenja koje će biti kralj Zemlje i svega što ona sadrži, njegov pad i osudu na smrt i konačno razvoj Božjeg velikog i milosrednog plana kroz Krista za čovjekovo spasenje i obnovu. Mlada će se već pripremiti. Njezina veličanstvena vjenčanica bit će od izvezenog zlata, pažljivo i lijepo ukrašena dragocjenim ukrasima, svaki kupljen po velikoj cijeni, zlatnom kopčom, po cijenu dugotrajne patnje, srebrni broš za blagost, dijamant za šutnju kada su bili lažno optuženi, ogrlica za pokazivanje milosti, biser za strpljenje, sve najljepši ukrasi, a u Božjim očima velike cijene. Dok je nevjesta u nazočnost mladoženje, ispraćena od strane mnoštva njezinih djeveruša, čitali smo u našem ključnom tekstu, svaka lijepo odjevena u haljinu od najčišće bijele boje, mladoženja ih predstavlja nebeskom ocu. Kada se to bude dogodilo, dragi prijatelji, braćo i sestre, nijedna zemaljska katedrala neće zasvirati svojom zemaljskom glazbom. Umjesto toga, čut će se, tako reći, radosni, neizrecivi glasovi mnoštva okupljenih nebeskih vojski, poput glasa mnogih voda i glasa silnih gromova, govoreći aleluja, jer Gospodin Bog svemogući kraljuje. Radujmo se i čast mu dajmo, jer došla je svadba Janjetova i žena se njegova pripremila. To je dovršetak ovog velikog događaja bez premca, na koji je cijeli svijet nesvjesno tako dugo čekao, dovršenje broja onih koji će biti Kristova nevjesta. Ovaj novi kralj i njegova nova vladavina neće vladati nad kraljevstvom ograničenog područja. Njegovo će se kraljevstvo proširiti po cijeloj zemlji, jer on će biti kralj kraljeva i gospodar gospodara. Niti će vladati nad kraljevstvom bolesnih i umirućih podanika. Doista, cijela svrha njegove zemaljske službe bila je dati sebe kao otkupninu za sve i tako čovječanstvu pružiti priliku da stekne zdrav vječni život ovdje na zemlji.
U tu svrhu, čak i oni koji su davno otišli u grob, bit će izvedeni i daće im se spoznaja istine, tako da i oni, poslušnošću pravednim zakonima kraljevstva koji će tada biti na snazi, mogu dobiti blagoslove, savršeni vječni život. Ovaj slavni novi kralj neće pretvoriti dobre stvari ove zemlje u rasipna, smrtonosna ratna oružja, niti će voditi svoje podanike u krvavu bitku. On je knez mira i više neće biti ratova. Nepravda će zauvijek biti protjerana sa lica zemlje, jer će duh Jehovin počivati na njemu, duh mudrosti i razuma, duh pun ljubavi, savjeta i moći, duh znanja i poštovanja i obožavanja Jehove. Neće suditi po viđenju svojih očiju, niti će koriti po onome što čuje ušima svojim, nego će po pravdi suditi siromasima i pravedno ukoriti krotke na zemlji. Zemlju će udariti štapom usta svojih, dahom usana svojih pogubit će opakoga. Pravda će mu biti pojas na bokovima, a vjernost pojas po njegovim bubrezima. Sotona, ta stara zmija, a to je đavo, bit će svezan, tako da više neće moći zavoditi narode. Nitko neće uditi ni potirati u cijelom tom svetom kraljevstvu, jer će zemlja biti puna spoznaje gospodnje kao što vode prekrivaju more. I ljudi će naučiti voljeti svoje bližnje kao same sebe. Kakvo će, braćo i sestre i dragi naši prijatelji, to divno, neusporedivo, vječno kraljevstvo biti? Samo su mudrost, pravda, moć i ljubav samog velikog Jehove Boga mogli to osmisliti. I samo je On to ikada mogao ostvariti. Kako će se cijeli svijet, uključujući i uskrsnule milijarde čovječanstva, radovati izgledima za radostan, miran život koji će tada biti predstavljen njihovom zapanjenom pogledu? Kako će podići svoja srca i glasove nebeskom Ocu, Jehovi, vrhovnom vladaru svemira, u znak zahvalnosti i hvale? I kako će njihova srca gorjeti u ljubavi, hvali i zahvalnosti njihovom slavnom kralju Isusu, koji je dao svoj život da bi cijeli svijet mogao živjeti? A nevjesta kralja? Ona će imati visoko počašćeno mjesto i divan udio u dijeljenju davno obećanih, dugo očekivanih blagoslova sretnim, zahvalnim podanicima tog pravednog kraljevstva. Pobjedniku ću dati da sa mnom sjedne na mom prijestolju, kao što sam ja sjeo sa svojim ocem na njegovom prijestolju, davno je rekao Isus. Da, Kristova će nevjesta živjeti i kraljevati s njim 1000 godina. Ali, braćo i sestre i prijatelji, 1000-godišnja vladavina pravednosti kralja Isusa za blagoslov svijeta čovječanstva, dakle, u onom punom smislu riječi, u smislu znači tih blagoslova koji će znači poteći čovječanstvu, još uvijek nije u punom smislu znači započela. Kronološki jeste, dakle i ovaj uvodni dio te vladavine je započeo kada se sudi znači sistemima koje se uklanja i miče sa puta, a dakle onaj drugi dio, miroljubivo kraljevstvo, tek dakle treba započeti nakon što kraljeva nevjesta bude dovršena. Potreban broj
razreda nevjeste još nije osigurao svoj poziv i izbor. Siromaštvo, glad, nepravda, ratovi, bolesti i smrt i dalje muče napačeni i bespomoćni svijet čovječanstva. Dragi moji, vrata uzvišenog Božjeg poziva u Kristu Isusu još uvijek su otvorena onima čija su srca dirnuta tihim, molečivim glasom nebeskog Oca i koji mu se predstavljaju kao žive žrtve. Ali vjerujte, vremena je preostalo još jako malo. Kada se ta vrata zatvore, nitko ih više neće moći otvoriti. Amen.